zastupnika Za pravednu Hrvatsku, poštovani kolega Škoro, izvolite. Hvala lijepa poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani gospodine Bukarica. Za razliku od zastupnice Karolina Vidović Krišto, koja vjeruje da će se u Hrvatskoj nešto promijeniti, ja sam siguran da neće sve dok je ovaj izborni model na djelu i sve dok rejtinzi pokazuju to što pokazuju. Postoji jedna strana ovdje u Hrvatskom saboru koja je vrlo zadovoljna s načinom kako funkcionira i Hrvatski sabor i naravno Hrvatska država. Ja sam u stvari potaknut nekim napisima u dnevnim novinama o aktivnostima oporbenih zastupnika odlučio iskoristiti ovih 5 minuta da možda nešto kažem o tome što u stvari oporbeni zastupnik je. Dakle, zanimljivo je da ovdje sad kada se radi o najzanimljivijem dijelu saborskih rasprava, a to su ovi slobodni govori, je u sabornici 20-ak ljudi. Isto bi bilo da je 151 osoba. Dakle, nema to nikakve veze, sve se svodi na neki petak kada se u 12 sati po zapovjedi dižu ruke. Mislim da je ovdje u principu puno toga samo trošenje riječi, vremena, trošenje svega onoga što se zovu resursi i Hrvatski sabor godišnje sprži negdje oko 145 milijuna kuna. To vam je, poštovane dame i gospodo, ako je jedan vrtić u Zagrebu 22 milijuna kuna, možda nekih 26 vrtića koji bi mogli izgraditi u 4 godine, jer naša nazočnost ovdje uistinu ne znači baš puno. Generalno gledano, ja sam recimo zadnji puta ovdje govorio o izbornoj prevari u Garčinu i nije se dogodilo apsolutno ništa. I znate što? Neće se dogoditi apsolutno ništa. Što god da govorite, neće se dogoditi ništa, zbog toga što ovom državom vlada u principu jedna trgovačka koalicija kojoj je na čelu gospodin premijer, koji sjedi u svom uredu i zajedno sa svojim najbližim suradnicima odlučuje o svemu, a mi smo tu da bi, eto, ja bih rekao, trošili vrijeme. Podaci nam neštimaju, brojke neštimaju. Hrvatska ima 28. ožujka ove godine 315 tisuća zdravstvenih osiguranika, više nego stanovnika. Hrvatska ima 3 888 529 stanovnika i 4 203 246 zdravstvenih osiguranika. Mi imamo istih tih 3 888 i nešto stanovnika i 3 684 467 birača. Toliko su rekli Mostu da treba skupiti tih potpisa, a pri tome Državni zavod za statistiku kaže da je 743 tisuće 556 mladih. Neko laže i ništa. Dakle, kada se govori o ulozi oporbenog zastupnika, on je radnik kao i svako drugi, samo je njegovo radno mjesto sabor. I kako se nešto malo bavim time, pa sam čak i malo istražio, koje su karakteristike dobrog radnika? Neovisnost i samostalnost. Vještina, znanje i sposobnost. Pa pogledajte samo dnevni red. Mi ćemo danas raspravljati o prometu, pa ćemo raspravljati o pravu pristupu informacijama, pa sutra o reviziji, pa onda o robnim zalihama, pa onda o matičnom broju. I svi su stručnjaci za sve. I jedni te isti govore jedno te isto. I stalno se igraju isti igrokazi. I točno se zna kad neko nešto govori, tko će se javiti za repliku i onda nešto što bi trebalo trajati minutu, dvije, tri, traje 5, 6, 7, 10. Neučinkovito i nepotrebno. Jedan od bitnih elemenata dobrog radnika je da ima iskrenost, o tome neću govoriti ovdje, i naravno entuzijazam i motivaciju. A koja je motivacija oporbenog zastupnika? U 10. sazivu Sabora od 22. srpnja podneseno je 2274 amandmana. Prihvaćeno je 382, odbijeno je 1813. Dakle, odbijeno je 80%. Ali bitno je da je s vladajuće strane podneseno 309 amandmana koji su prihvaćeni i 27 koji su odbijeni. A od oporbenih zastupnika je odbijeno 1786 amandmana, a 73 je prihvaćeno. To su podaci zaključno sa travnjem ove godine. Dakle, mi oporbenjaci smo predložili 82% tih amandmana, a odbijeno je 78%.
koja je motivacija u stvari i koji je smisao biti oporbeni saborski zastupnik, pitanje broja generalno zastupnika u Hrvatskoj je jedno pitanje koje moramo riješiti. 151 zastupnik, Slovačka koja nas šije u svemu, ima 150 i ima 5,5 milijuna stanovnika. Zašto ne bi u stvari dali predsjedniku vlade da odlučuje o svemu, kao što i odlučuje, a mi ćemo dati vrtiće. Hvala vam. Sada je na redu ime... Dragi gledatelji, hvaljen Isus, Bog Isus Krist, put istina i života, evo, vrlo dobar govor po meni, Miroslava Škore, sve je rečeno u 5 minuta, vidite, Škoro je pogodio, naravno, a nije to tako ni teško bilo, pogodio bi ja, da se u Hrvatskoj ništa neće promijeniti, ni u Saboru, u biti promijenilo se sve, ali na gore, nažalost na gore, nije na bolje, ipak se promijenilo, ali na gore, ali eto, veže se na to, naravno, što je Škoro rekao, da se ništa neće promijeniti dok se neke stvari ne promijene u Hrvatskoj koje se trebaju promijeniti, a ko će to napraviti, to jedino Bog može napraviti. Moramo Boga moliti za to, staviti ga na prvo mjesto, kajati se za grijehe i ne činiti više grijehe. I ovo do sada stvarno više nema smisla, dok će trajati. Sve opet zavisi od dragog Boga, spasitelja, znate. Pozdrav.